sam dala u svojstvu svjedokinje. Stojim iza svega što sam rekla od prvog dana do zadnjeg dana. Podsjetit ću vas, u medijima se tvrdilo da je to bilo nepotrebno, da je bilo duplih snimanja, da je preplaćeno, sve bez argumenata, potpune i neistine. Dakle, mi smo nakon izvida, kad su završili izvid, objavili sve podatke javno iz kojih se jasno vidi kolike su bile cijene, da cijene koje su navođene nisu bile istinite. A mi smo uočili, o tome nisam mogla govoriti dok su trajali izvidi, da je sa zadnjim izvještajem bilo nekih problema, zato ga nismo platili. I naravno, dok se cijela ta situacija ne završi, to će ostati tako kako je. To je normalna procedura u svakom ministarstvu da vi nadzirete trošenje sredstava i ako negdje postoji neka nepravilnost ili neka greška, onda se ti novci ne isplate. Tako se događalo na gotovo, mogu reći, svakom projektu koji smo kontrolirali, neke troškove potvrdite, neke ne potvrdite, ali ono što je najvažnije i čega što govorim od početka i mogu potvrditi i danas, u Ministarstvu kulture i medija ništa se nije radilo nezakonito, upravo suprotno, a ako je netko bilo gdje drugdje pokušao zloupotrijebiti situaciju potresa za imovinsku korist, taj će netko odgovarati, jer to se mora dokazati u postupku. Ono što su naši rezultati, dakle, to je više od 400 objekata koje je obnavljalo Ministarstvo kulture i medija, to je više od 530 milijuna eura angažirano iz Fonda solidarnosti bez jedne primjedbe revizora. To su projekti poput katedrale gdje je do sada ugovoreno 32 milijuna eura, a 29 milijuna eura je već angažirano. To je obnova centra Petrinje gdje ćemo isto sutra pozvati naše međunarodne stručnjake. Dakle, iza nas stoje rezultati. A ako je u nekom malom segmentu nekog posla došlo do nekih nepravilnosti, a da je, ne daj Bože, netko pokušao neke novce zloupotrijebiti, onda će taj netko odgovarati. To nema veze ni sa ministarstvom, ni s kolegama stručnjacima. I ponovit ću ono što sam rekla uvodno. Ovdje smo danas u prvom redu kako bi se zahvalili svim ovim inženjerima i domaćim i stranim koji su vrlo hrabro u vrlo opasnim okolnostima, sjetimo se, bio je i COVID, kad su nas pogodila oba potresa, poduzeli povijesni proces obnove i postupak obnove kulturne baštine, za koje imamo samo priznanje od svih međunarodnih stručnjaka. Evo, hvala vam. To je potpuna neistina, uopće neću komentirati stvari kao toliko je neistina izašlo tijekom tog postupka. Izvolite pogledati naše web stranice, krenite od brojeva koji su navođeni i onih koji su tamo javno objavljeni, pa možemo onda imati dalje o tome raspravu. Hvala vam.